Pa kaže, kupio čovjek najnoviji iPhone. Stavio ga u zadnji džep od farmerki i gdje će nego pravo u kafanu da se pohvali jaranima. Mislim, evo, aj pak, nije iPhone svašta. iPhone je iPhone. I kako sjede na stolicu, samo što od pozada nešto kvrc, ovaj se malo okrenu oko sebe, kaže, daj Bože da je kičma. Ostao je slijep nakon samog rođenja, ali smisao za humor je, kao što vidite, tu. Svira klavijature i harmoniku, komponuje pjesme, pjeva i osvaja mnoge nagrade i ljude sa svojim izvedbama sevdaha. Rođen je u Mostaru, a živi i radi u Jablanci kao radijski voditelj na lokalnoj radiostanci RTV Jablanca. Veoma je omiljen kod svojih sugrađana, pravi filantrop i humanitarac, a kolege njegovog kolektiva imaju samo riječi hvale, razumijevanja i ljubavi. Upoznajte Aida Husrepa, velikog čovjeka koje je Gušali, njegov višedecenijski drug, zove Munjom. Ajde Munja, kratko jasno, naša Munja, evo mi ga svi volimo i mašina, tek ćete vidjeti onaj... S kojom lakoćom on onaj i vodi program, s obzirom evo da moj... Evo sad ćemo, za 10 sekundi ja ću. Narode moj dobri i predobri, želimo vam dobar dan i srdačnu dobrodošlicu u još jednom novom izdanju emisije Otvoreni program. To jeste još jedno izdanje emisije vaših pozdrava, čestitki i muzičkih želja na talasima radio Jablanice. Pa evo, nadam se da nam, ako Bog da, ubrzo dolaze i ljepši dani sa više vedrine, više, da kažemo, optimizma i čega sve. Ne, uglavnom, mi smo optimistični i tako, samo jesmo i krenuli da se družimo u emisiji vaših pozdrava, čestitki i muzičkih želja. Telefon je svima dobro poznat, 036 750 220, a ukoliko nas žele pozvati i naši vanzemljaci, to jeste naši dijasporci, oni naravno biraju 00387 36 750 220. I evo, neko nas je pozvao, izvolite, izvolite, u programu ste. Halo. Halo, halo, izvolite. E, ajde, pozdrav tebi, pokolini. Pozdrav vama svakako, kako ste nam? Pa dobro, malo se grijemo, malo. Malo se uživa se zajedno, uživa se i to je to, mada. Evo, ako može jedna muzička od cijelih tisuća koja ima Južna cesta ka moru. Cesta ka moru, da, slušat ćemo tu pjesmu, slušat ćemo. Hvala i vama. I evo, što bi rekli, što bi rekao jedan moj drug, tu smo i zajedno kao rijeka i obala, jel? Evo, dva poziva smo primili, hajmo još jedan. Izvolite, evo telefon zvoni. Imamo li nekoga, izvolite, dobrodošli. Alo, ajde ste, ima kako ti? Dobro, hvala. Kako ste vi kod nas radno? Tek se krenula. Jeli, neka, hvala Bogu. Da. Može li pjesma, sestre draga? Može, sestre draga, kako da ne? Allah i manet svako dobro. Slušat ćemo dvije pjesme od Aida. Eto ga, znam li da ja, vada znam. Evo, idemo, slušamo ono što ste vi poželjeli čuti. Kako ti se čini? Dobro, ekstra. Možemo li na ti razgovarati? Da, definitivno može. A tu smo mi, generacija smo, trilike, evo, pomoći ti malo. Hoćeš ti sa mnom razgovarat kad dođemo kući? Hoćemo. Ili imaš ekipu? Ja sam all in one. Što bi rekli, sve u jednom, one man show. Pa i ja. Aida je rođen 1980. godine i od rođenja je nesretnim slučajem ostao trajno i potpuno slijep. Njegovi roditelji Ramiz i Zineta su njegova najveća podrška, koji su od samog Aidovog rođenja gledali i razmišljali samo o tome kako da se Aid ostvari kao čovjek i da bude sposoban za život. Ono što oni nisu znali sve do predškolskih dana jeste da je Aid već sa 6 godina bio daleko samostalniji nego mnoga starija djeca koja nisu imala nedostatak vida. Aid je danas odrastao čovjek koji ima jednu misiju, a to je da svi ljudi, bez obzira na njihove razlike, dobiju jednaku šansu u mnogim sferama života. Pa vi znaš kako? Ja sam ti, kad sam tek krenuo, ja sam, mislim, prije radio na još jednom radiju. Ne znajući da ću to ikad i radit. I onda sam 2010. dobio angažman ovdje. I prvog dana, kaže mi jedna slušateljka, joj, kaže, ajde, podsjećaš me na one voditelje prije. Na one prijeratne. Da, stara škola. I ja volim biti takav. Nastojim da ostanem, makar možda za nekog bio zvučalo staromodno, ali to je nešto što mene ispunjava. Jer evo, ja, na primjer, kad neku pjesmu razrađujem, ima ovi novi pjesama, ovo slobodno mogu reći, koje na mene ne djeluju, nisu djelotvorne. Ja ih ne prepoznam kao pjesme, ona možda jeste hit, ali ja kad je slušam, ko da ne slušam ništa, mrtav hladan, kamen. Nema emocije. E to. Fali u pjesmi nešto, jel? Aha. A prije sam ja radio na radiju Hayat u Pazariću. Da. Jer sam ja znao tu ekipu gore. Da. Koja je bila zastupljena. Ja, oni su više. Mislim, ali dobro, oni su 2013. su se oni ugasili kao radio. Sad su oni samo televizija MTV Igman. A da je nam malo, kako je to počelo? Kako si sam sebe otkrio za to nešto? Pa ja sam kao dječak slušao radio. Ne sumnjam. Tadašnji radio Sarajevo. Obavezno je prvi program radio. Samo prvi program. Ovi omladinski programi nešto me baš nisu toliko privlačili. Mada je meni Raja školska govorila, pa daj malo te omladinske programe, malo zezancije, zafrkancije i tako to. Međutim, ja sam nekako volio tu poznatu emisiju Džerdan koju je vodio pokojni kolega Zoran Kapetanović, pa zatim i Enver Šadinlija. Envera Šadinliju sam čak imao priliku upoznat 2000. godine u Hrasnici, na festivalu Hrasnički Džerdan. Tada je vodio i uvijek sam, znači, tada slušajući te moje stare kolege, voditelje, stare vukove, kako ja to volim reći, stalno sam nekako zamišljao kako to oni rade. Smijeli se, bili ja smio ući u studio da ih slušam uživo, sve mi to prolazilo kroz glavu još kao dječaku tada, da dolazi i osnovna škola u Sarajevu, u centru za slijepu i slabovidnu djecu i omladnu. I u to vrijeme Džerdan sam pratio pažljivo i nekako mi je to ostalo i imao sam želju da budem voditelj makar na 5 minuta. Znači, vi intervju sa mnom možete naći na stranici diskriminacija.ba, od želje do karijere, radijski voditelj, i možete naći, ima dosta stranica gdje možete upisati Aida Husrep, slijepi radijski voditelj, ne poznajem drugi život. Dovoljno je da samo to napiše na Google i izbacit će. Znači, ja sam tu i objašnjavao ovo što ću i sada ovdje reći. Nekako sam volio biti voditelj, makar, eto, na 5 minuta, makar me izbacili. Samo da vidim mogu li ja to. E, i to sam izjavio za MTV Igman 2004. godine. Da bi 2005. u julu mjesecu dobio poziv, pitali su me telefonskim putem, eto, kao vidim li ja sebe kao radijskog voditelja. Ja onako zašutio malo, šutim, šta ću. A velim, što da ne, nije zgoreg probati. I onda se mi dogovorimo i bio sam, znači, zastupljen kod njih od tog jula 2005. do početka 2009. Kasnije je nastupila jedna malo, da kažem, lošija situacija, da više nisam mogao biti angažovan tu u toj medijskoj kući zbog loše financijske situacije, ali i to je jedno lijepo iskustvo koje sam nastavio ovdje na radio Jablanici. i koje evo već skoro 12 godina obavljam sa žarom, što me ispunjava naravno, i uvijek kažem sebi dok god me bude zdravlje služilo to ću raditi, a ostalo pjesma, svirka, ovo usput, ako šta naleti, ako ne naleti nikakav problem. Uglavnom ja sam sebe osigurao, što je najvažnije. Svaka čast, svaka čast. Kad su mi postavili pitanje koja mi je životna želja, imam li neku neostvarenu želju, tada sam izjavio da mi je želja da budem voditelj makar na 5 minuta, a nisam tražio, niti sam apsolutno razmišljao da bi se to ikad u životu moglo i ostvariti. A danas, evo nas, nakon 16-17 godina, da, moram priznati, skidam kapu. Hvala, hvala. Ja emisije svoje radim bez neke pripreme. Bravo. Jer ja kad sjednem, dođem, sjednem u studio za mikrofon, eto, cijenjeni slušalci, narode moj dobri i predobri, kako ja to volim, onako, u onom svom stilu, pozdravljamo vas, dobar dan, dobrodošli, tamo vamo. I onda lijepo najavim, ali onda pustim Raju da diktira, neka traži šta želi, idu zabavnjaci, narodnjaci, radimo od ponedjeljka do petka od 14:00, petkom se čak i zasvira uživo uz harmoniku, s tim da će to ovaj petak po svoj prilici otpasti, jer mi je glas malo... Evo, čujemo i čuo sam danas, moram priznati. Imao sam volju da baš čujem jednu pjesmu, ali dogovorit ćemo se. Ali dobro, išla je danas pjesma iz režije, baš moja pjesma, dvije čak. Nije, upravo tako, ja sam pristao, pa moram ti priznati, sad ja ne znam, jel to svakodnevnica kod tebe takvo, ili se to tako danas htjelo da ja vidim, da ja to čujem. Ne. Kod mene je uvijek veselo. Onda malo prepustim slušalcima da ne branim isto da ispričaju neki vic. Onako, ukoliko to naravno nalaže program, znači ne dopuštam sad svašta da se pričaju, kako se to u narodu kaže, koje kakvi bezobraznici, ne to, daleko od toga. Ali evo, ja sam baš jučer ispričao jedan koji je baš onako aktuelan. I u zadnjih 20, ako ne i 30 i više godina nisam čuo bolji. Pa, ćeš ga podijeliti sa nama? Naravno. Može. Pa kaže, kupio čovjek najnoviji iPhone, stavio ga u zadnji džep od farmerki i gdje će nego pravo u kafanu da se pohvali jaranima. Mislim, evo, ipak nije iPhone svašta. iPhone je iPhone. I kako sjede na stolicu, samo što od pozada nešto kvrc, ovaj se malo okrenuo oko sebe, kaže, daj Bože da je kičma. A dosta rodbine mi se ovako žali, joj, kaže rođak, pa otkud ti sve to, pa danas se ne pričaju vicevi. Pa ne pričaju se jer se brzo živi, a dotačemo se malo i te teme. Ja ne volim pričati o tom brzom životu, o brzom načinu življenja. Ja sam svjestan te situacije, ali, brate dragi, ljudi moji, može se koliko toliko posvetiti i rodbini, i prijateljima, i familiji. Ja znam jedan događaj, neko priča, kaže, nestalo struje, nema telefona, nema ništa, otišao u drugu sobu, dnevni boravak familiji, i poslije priča, kaže, fini neki ljudi. Dobro, pozitivno. A prisustvovao sam, kažem, evo moram se nadovezati, i dobio sam od tvojih kolega jednu informaciju, kaže, Aidova emisija spaja na taj način čak, sad, moramo naglasiti, ne kao provodadžija, spaja ljude da se druže, spaja ljude naravno da se druže, da posjećuju jedni druge. Čak sam i ja bio kod jedne naše stalne slušateljke, starije nene Ramize, i danas je meni baš govorila u eter. Kaže, hvala ti po ko zna koji put što si došao, na što sam ja odgovorio, pa Ramiza, to sigurno neće biti posljednji put. Da, bio sam tu, evo, nije da se hvalim, ali mi je drago što sam bio tu. Drago je i meni. Iskreno ti govorim. A moramo se evo dotaknuti i tvog dugogodišnjeg prijatelja, nezaobilaznog, a i kolegu, koliko sam shvatio, gospodina Sarajlića. Ja moram ovako malo, ono što se kaže službeno, a ti ga slobodno imenuj nama. Pa, naravno, Samir Sarajlić, među nama poznatiji i u Jablanici i šire poznatiji kao Samko, je ne samo kolega, nego i prijatelj i brat. Mi se inače znamo iz školskih klupa. Išao sam jedno vrijeme malo u gimnaziju, da bi se prebacio kasnije u muzički centar Pavaroti gdje sam završio i srednju muzičku i tad je to uglavnom krenulo. Jednostavno, to je nešto što se ne može opisati, malo je takvih kao što je on i zaista, evo možda si primijetio, on kaže nemoj ti o sebi pričat, bolje je da ja, pa mislim, kažem i jeste, bolje je da on kaže ono što treba da kaže, a ja sam tu samo znači da dopunim. To je jednostavno momak koji je jednostavno takav kakav jeste, zaista trebao bi čitav jedan roman da se napiše, zaista ovo bez ikakvog laskanja, uvijek je spreman da pomogne i čak sam ga pratio i na nekim njegovim snimanjima po terenu, u Prozoru na primjer i gdje smo već išli, gdje nisam davao nikakve izjave, ali sam mu jednostavno pravio društvo na snimanjima. Eto, čisto malo da izađem iz kuće. Ono što bi rekli, malo da se obiđe, da se malo provođe. Pa tako, tako. Ajde, ja nekako nas bi nas vezala, evo već skoro 30 godina se znamo, s obzirom da je Aid u trenutku kad je trebao pisati srednju školu za slabovidnu djecu u Sarajevu, taj dom se i škola pravila renovirala, tako da je tih pola godine prvog razreda srednje škole išao u gimnaziju upravo sa mnom. A mogu kazati da je otad neko naše poznanstvo koje se kasnije nastavilo, on je malo duže u televiziji, Jablancu od mene, tačno ja mislim da je on 2012. ja sam 2013. došao. Mogu kazati za Aida da je izuzetno visprena osoba, da je Aid, ja imam običaj kazati da je Aid crna kutija naše televizije, s obzirom, a to ćete moći primijetiti da on u svoje memorije ima kompletnu bazu pjesama koju zapravo mi imamo u džezlerima i tačno zna koju pjesmu nemamo, koju imamo, evo ti da me nazoveš u emisiju i da zatražiš, on će kazati evo mi nemamo tu pjesmu, tako da on sve zna. Detalj je bitan isto za njega, da on jako dobro pamti detalje koje nama, evo pod navodnicima, iako ne volim da ne ispadne diskriminacija, naprotiv, toliko ga cijenim, volim, ali mi ljudi sa zdravim očima, nekako možda nam ni memorija nije usmjerena u tim stvarima da pamtimo neke za nas trivialne stvari. On će zapamtiti kad si ti došao za 15-20 godina, on će ti tačno dan reći datum, šta si, ne znam, pitao ga, o čemu ste pričali. Uglavnom, generalno, evo, jedna pozitivna osoba koja svako misli dobro, izuzetno je odgovoran radnik, nikad nije zakasnio, koliko god, evo i danas je malo hasta, ima onaj glas promukao, ali sigurno profesionalac od glave do pete. Kad sam krenuo raditi, ono malo pomalo, kolege mi kažu, nema te pjesme, ono kroz staklo mi ovako kucne i kaže, nema, i onda ja to pamtim u glavi i to meni ostane, nema ta, i tako ostane to i baš u septembru 2019. obnavljali smo arhiv, pa je tu došlo još puno, dosta muzike i još uvijek ažuriramo, tako da ja uvijek sam tu, znači neću reći 100%, ali u više od 90% slučajeva otprilike više znam, poznajem arhivu kao svoj džep, kao svoju kuću, kao svoju sobu. I ne znam je li ti kolega rekao da sam crna kutija u stvari po pitanju, da pamtim neke događaje, evo opet smo se osvrnuli, zato sam namjerno rekao datum, ovako pomenem neki od datuma i dan u sedmici, Mislim da ti je kolega rekao da pamtim dosta nekih lijepih, ali samo lijepih događaja kad su se zbili i u koliko sati su se dogodili, tako da će i ovaj dan ostati urezan u moje sjećanje i da ću ga pamtiti dok sam živ. Hvala ti, ajde. Ja se pronađuh u tome što si sad rekao, a stvarno jeste tako, tačno tako je odcitirao se, kao da, znači, baš se poznajete i definitivno, kao crna kutija, definitivno, to kaže, kada se rukuješ sa njim, kroz 10-15 godina će prepoznati te po rukovanju i po prvom tonu koji pusti tvoj glas, on će prepoznati i tvoje ime, kaže, ponoviti. Pa jedne prilike, to se dobro sjećam, bilo je to negdje možda 2013. kada je on tek krenuo raditi kod nas i ne znam šta je bilo, neki elektricitet i sad se mi rukujemo i samo čujem šta mi uradi, pa ko da si Nikola Tesla. Rekao, velim ja šuti i meneš. I tad sam neko duže vrijeme, malo mi je bilo, neću reći, strah rukovati se da ne bi opet. Znači, pozitivno, najinteresantno. Da. Dobro, super. Prisustvovao sam još nečemu, a to je taj neka, na neki način, rutina tvog posla. Imaš pomoć roditelja, imaš pomoć kolega. Pomoć roditelja, pomoć kolega, svakako. Hvala im. Evo, meni bi možda bilo lakše odgovoriti. Evo, sada me pitaš ko je sve zaslužan. Ja bi volio da ostanem dužan odgovor jer je toliko puno ljudi koji su zaslužni za moj, da kažem, kakav takav uspjeh. Možda mi lakše je bilo odgovoriti ko nije zaslužan, jel? Da. A evo, možda sam ti opet pomogao ovdje što sam ograničio na ovo, znači kaže, roditelji i kolege. Da. A naravno, ti, naravno mislim što se kaže, ne možeš nikoga uvrijediti sad, pošto ja ne tražim dalje informacije, ali prisustvovao sam, znači, tome. Tvoj otac, ja pođeo, ja sam se prebacio malo na ti, nećeš mi zajedno. Daleko od toga. To smo se već dogovorili bili. Dogovorili smo se, naravno. A tvoj otac, znači, je taj koji te, što se kaže, prevozi na posao sa posla. Kolege uskoče, vidio sam, pomognu oko snaženja u prostoru, mada kuk sam i danas isto, znaš ga nakon. Mada ja taj teren poznam, pa dobro, ne samo da me vozi na posao, nego me 4 godine vozio i u Mostar za vrijeme školovanja, kad sam pohađao srednju školu u muzičkom centru Pavaroti. Da. Znači, 4 duge godine, od ponedjeljka do petka, i to još se nastava odvijala u tim nekim, da kažem, večernjim terminima, zato što su drugi išli u neke druge škole, pa je čak bilo, recimo, jedan čas, sjećam se dobro, u jednom od razreda srijedom je bio samo jedan čas od 7:30 na večer, pa sam čak znao ostajati do, ne znam, do 15, do 9, do 9:30, šta ja znam, uglavnom, pa dok se dođe kući, normalno, malo se i umorno, ali eto, sve je to fino prošlo, sve je ono, da kažem, nekad bilo, sad se spominjalo, uglavnom, to sam što jesam i... Sviraš nekoliko instrumenta? Sviram synthesizer, odnosno klavijature i harmoniku. Dobro, ja sam kao dječačić u svojoj 3. godini prvo krenuo na maloj harmonici koja se mogla ovako jednom rukom baciti. Da, lagano. To je malo bilo onako, eto, više zezancija. Ni sam ne znajući da će to kasnije prerasti u nešto više. E onda su kasnije došle klavijature, pa je onda sam... Nekako ubrzo nakon toga počeo malo i pjevušti, sevdalinke, ali sevdalinke prvenstveno. Onda je kasnije vremenom došlo ovo Šaban, Oba Halida, Šerif, Mitar, da ih sad ne nabrajam. Znači, ne bojiš se ovih legendi da se dotakneš njihovih? Ne, daleko od toga. Ali ja sam u sevdalinku prvenstveno odrastao, mislim, u kojoj kući odrastaš, normalno da ćeš tu tradiciju i gajit. Normalno, odlično. Kakav iskuće ide i odgoj, i ponašanje. Tako je. Pa eto, vjerojatno i to što kaže, muzičko neko opredjeljenje. Naravno. A on je sve što je snimio pjesam, ja mislim ima 50 komada. Pa ja to više i ne brojim. Ja imam 2 autorska albuma Tekstove su uglavnom pisali, nisu to sad neka bila zvučna imena, ne znam, lupam tipa Rade Vučković, Marina Tucaković, sve su to bili. Prvo je počelo od jednog prijatelja iz Jablanice, kućni prijatelji. Evo, mogu pomenuti ime, Asim Ramnjak, zvani Peka, zatim čovjek koji nije više među živima, rahmetlije, Ibro Motika. Uglavnom, to je bila ekipa prijatelji preko prijatelja. Su se upoznavali tako, onda naš, mogu slobodno reći naš kolega, a i bliski saradnik Bajro Perva, napisao mi je nekoliko pjesama, što je to naravno otpjevano. Jedna onako fina pjesma koja je dosta tražena, evo upravo smo je slušali, Bajrin tekst Neretljanko majko Klišanina, zatim jedna fina pjesma koja je posvećena jednoj ženi, to moram svakako ispričati kad se već dotičemo tih tema. Nekad od nepoznatih ljudi čovjek dobije nekih, da kažem, prihoda, nešto malo novca. Sve je to išlo preko našeg zajedničkog prijatelja, Bajrinog i mog, gospodina Ređe Efendije Nukića, koji je mene upoznao preko Bajre i ja i sad imam emisiju koju sam onako za sebe puštao, gdje čovjek kaže, kad sam ga pitao, gostovan je baš u emisiji Efendija Ređo, i pitam ga, možeš li nam malo objasniti kako je nastala pjesma Enesa? I onda on kaže, Enesa je jedna Tuzlanka koju ja poznajem dugi niz godina, vozio sam Enesu i njenu kćerku od Novog Sada do Beograda, tako nešto, i u mom autu nikad nije tišina, ja sam jednostavno pustio CD. I onda ona pitala, pa dobro, ko je ovo? Ja sam odgovorio, to je naš Aid iz Jablanice. Poselami ga puno. I jedne prilike tako on meni je donio nešto. Jedan skroman prihod, kaže, ovo ti je od Enese. Dakle, od žene koja živi, eto, izvan granica Bosne i Hercegovine u Srbiji. Malo to nekad ovako zna biti ono u početku nezgodno, ali mislim što da ne, jel? Ipak ljudi cijene to. Mislim, ja ženu i dan danas ne poznajem, ali joj je zato, kako sam upravo rekao, došli smo na ideju da Bajro i ja napravimo jedan zajednički projekat i da napišemo pjesmu koju smo posvetili njoj. Ja sam naravno njoj napisao jedno kraće pismo koje sam joj zahvalio. Zatim tu je još jedan naš prijatelj, jedan čovjek koji je jedan određeni dio života proveo u Jablanici, Culfo Skopak, jedan Borčanin, eto imamo i tih ljudi, koji mi je u zadnje vrijeme napisao nešto više pjesama i to je uglavnom ta ekipa koja piše. Znači jedan manji broj ljudi, ali za nas provjere. Mislim, meni ne treba više za sad, jel, ako smijem tako kazati. Malo, ali vrijedno, jel? Jest. Da, definitivno. Eto, mislim da nismo nikog zaboravili. I ja mislim da se neće niko naći u vrijedno. Neće. Da. Želio, to ćete nam vi malo ispričati, evo, ono što bi kazali, neku osnovnu biografiju o vašem sinu. Pa, eto, rodio se 80. I, evo, pošto vidite, pošto vam ne vidije, jedno moje oko u inkubator otišlo, kad je imao 6 mjeseci, dobio je upalu gornjeg kapka i dali su mu injekciju u oko i sve otišlo. Uglavnom, jedan doprinos ljekara. Nažalost. Ali ja sam se trudila samo da mi bude živ, zdrav, pametan. Smijem li ja priča? Smijem, jel tako? Pa što ne smiješ? Ali, kažem, šta je sve moglo biti, ne daj Bože, dobro je. Ma ja, išla sam s njim i... Znači, moglo je se odrasti, ne daj Bože, na mozak. I u Njemačku, i u Mađarsku, i nema gdje nisam hodala, ali spavili me živci. Ali on je meni, hvala Bogu, pametan, što je mami drago. Njemu kad je bilo 2 godine, ja sam njemu kasetofon u krevetu stavila. Kad ja nešto radila, da on sluša. I on je od 2 godine sam znao kasetu izvaditi i staviti koju on hoće. Ozbiljno. Imao je veliki karton kaseta, koju god čuo na radiju pjesmu, to su mu kasete, onda kasete. I čak sam znao prepoznavat kasete. Svaku kasetu je znao. Daš mi u ruku koja je ovo kaseta, ovo je Šabanova. Kaseta, svaku od 1000 kaseta. E sad CD-ovima je to već malo teže danas. Meni bi bilo mrsko tražiti, on bi, ja ću naći. Kako se razlikao, smijem li te pitati? Ja sam, mi smo generacija. Pa one imaju, kasete su tada imale različite oblike. Mislim, ja sad ovdje nemam kasete da bi to predstavio, po čemu se razlikuju. Ali si ti tada to otkrio? Uspio sam to prepoznavati. Ili sad on tamo u svojoj sobi ima ormar knjiga. Ja to kad čistim, ja to sve izbacim. Očistim, vratim nazad. On čim dođe, otvori... Ne valja. Šta se mi radilo? I sve on opet izbaci i složi kako on hoće. Onako kako je zapamtio, je li nešto? Tako je. Neka tvoja logika i tvoje... Ja sam inače čuo da mnoge slijepe osobe... On je inače pedanta. Ne samo ja, nego ja imam jednu grupu ljudi iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, ima nas. Ipak školovali smo se u toj jednoj školi i ima nas iz svih krajeva i meni mnogi kažu nisi samo ti takav, mi slijepi i slabovidni inače najviše volimo da nađemo ono što smo ostavili tamo gdje smo ostavili. I zapamtite. I zapamtimo, naravno. To sam čuo, a nama je to definitivno ovako, moram reći nama koji nema taj problem, nama je to teže. Ali ja sam mislila da je svako ajd. Da. Kad smo, on je išao preškolsko u Sarajevo, on je jedva čekao kad će u školu. Jesam. Ja sam nje toliko pripremala, kad sam ga dovela u Sarajevo u školu, on meni kaže, idi kući. Idi kući, dođi u petak. I direktor ostario u toj školi. Kaže, nikad dijete nije spremnije došlo i ovo nisam nikad prije čuo. Ja sam čak tražio da ostanem jedan vikend na šta je mama teška srca pristala, ali me je pustila zbog mene da vidim kakvi su vikendi u internatu kad se boravi mimo nastavnog plana i programa. I? Kako je prošlo? Pa dobro, po mene dobro, ali Boga mi po mamu loše. Mama je plakala cijeli vikend i otišla sam prije, nisam čekala petak, nego je došla u četvrtak. Bilo je bol. Nisam mogla, jer nisam nikad od njeg se razdvajala. Ne, ja sam zamolio, mama, eto ja bi imao želju ostati ovaj vikend, hajde ostavite me malo, da jednostavno malo vidim kako je to. Znači, to je ono kako se kali čelik, jel? 6-7 godina. 6 godina razmišljanje imao već i... Pa zato što sam ja non stop uz njih bila i morala sam... Eto, samo što nisam bio star mali. Morala sam onaj da djete zna šta ga čeka. Da ne bude ko s drugom djetom vriska, plač. Kao što se da zaključiti, razgovor sa Aidom i njegovim roditeljima je prepun životnih zgoda i nezgoda, ali bogatstvo Aidovog života ne može da stane u jednu našu priču. Mi smo spomenuli Aidov talent za muziku i pjevanje, stoga vam taj dio naše priče ostavljamo da podijelimo sa vama nakon Nove godine. Ostanite nam živo i zdravo jer zdravlje je najbitnije u životu. Naravno, želimo vam sretnu i daleko bolju i uspješniju 2022. godinu u koju evo lagano ulazimo sa ovom našom današnjom pričom, prvim dijelom upoznavanja sa Aidom Husrepom od Milja zvan Munja. Hvala Bešić. Aha.